gomiličat od 4 oraha ili testera koja je udaljena od mjesta gađanja otprilike 5 do 10 metara. Svaki igrač mora imati pripremljen gađač najkrupniji orah. Može se gađati jednom do 3 puta. Svaki igrač mora imati veći oraha, ali se nikada ne zna da li će dobiti ili izgubiti. Ko je vješt u gađanju ponekada uzme nekoliko kilograma, ali bilo je i ovoga. Naiđu stariji, jači i zaviču hampe. Onda sve odnesu i pokupe. Nema žalbi i pritužbi. Cái đây ôm à? Cái đây ôm à?